Nakon upućenog otvorenog pisma majki Srebrenice hrvatskoj predsjednici, stiže odgovor s Pantovčaka. Vi znate koliko poštujem vašu žrtvu i vaše nastojanje da čuvate i promičete istinu o genocidu u Srebrenici, jer to jeste zločin koji u punoj mjeri ima značajke genocidnosti. Bila sam s vama prije 2 godine na komemoraciji u Srebrenici, te sam kao majka i žena osjetila tugu i bol koju nosite. I moj hrvatski narod prošao je slične strahote i mnoge hrvatske majke govorile su mi, kao što ste mi i vi govorile, o svojoj boli, a ta je bol ista na svim meridijanima svijeta. Nakon što je izabrana za hrvatsku predsjednicu, Kolindu Grabar-Kitarović, majke Srebrenice, smatrale su osobom koja će doprinijeti stabilizaciji i boljitku dobrosusjedskih odnosa. Upravo u Kolindi žrtve genocida vidjele su nadu u bolje sutra. Zbog svega navedenog, prozvale su je ni manje ni više kraljicom Balkana. Sada, nakon optužbi koje su s Pantovčaka stizale na račun Bosne i Hercegovine, majke Srebrenice poručuju: grdno smo se prevarile. Budući da ste naglasile kako ste me u najboljoj mjeri smatrale i oslovljavale kraljicom Balkana, dužna sam odmah istaknuti kako se nikada nisam takvom doživljavala, nego sam samo i jedino predsjednica Republike Hrvatske, ništa više i ništa manje od toga. Podsjetimo, optužbe na račun Grabar-Kitarović stizale su zbog njenih islamofobičnih izjava. Naglašavam i svoje iskreno poštovanje prema islamu, kako zbog njegovih načela, tako i zbog osobnog iskustva. Isto tako iznimno cijenim doprinos hrvatskih državljana islamske vjere u domovinskom ratu. Stoga, ako sam upozoravala na opasnosti od ekstremizma koji jest ili bi mogao biti nadahnut iskrivljenim tumačenjima vjere koju doživljavam kao vjeru mira i ljubavi prema bližnjemu, nikada nisam spominjala islam, Bošnjake ili Bosnu i Hercegovinu kao one koje bi mogli biti njegovim izvorima ili poticateljima. Iz svega ovoga posve je jasno da Bosnu i Hercegovinu i njezine građane ne doživljavam kao prijetnju Hrvatskoj, zaključila je predsjednica Hrvatske.